Šujica. Izvolite. Hvala vam lijepo. Predavanje je bilo zanimljivo i zahvaljujem se zaista. Očito će tijekom popodneva biti puno riječi još o ovom i na ovim drugim temama. Međutim, činjenica je da siromaštvo ima puno uzroka, a najveći su strukturne naravi, kao što je nezaposlenost, nedostatak obrazovanja, nedostatak financijske pomoći za djecu i nedostatak zdravstvenog osiguranja. Vidjeli smo po vašim grafikonima da se od zemlje do zemlje, države do države razlikuju stupci u grafikonu, što je očito povezano sa stupnjem ekonomskim razvoja pojedine zemlje, bez obzira što smo svi u EU. U svakom slučaju, zanimljiva je tema o kojoj ste govorili, o sastavu domaćinstava. Smatram da je u mnogim zemljama problem sa ženama koje su starije dobi, iz razloga što jednom kad izađu sa tržišta rada, vrlo teško se ponovo mogu uključiti na tržište rada. I to je tema o kojoj bi možda mogli malo više razgovarati. Isto tako, socijalni sustavi ne vode dovoljno računa o ženama koje žive u siromaštvu, tako da zapadaju još veće probleme nego što su to muškarci u starijoj dobi. U svakom slučaju, puno su veće prepreke za žene starije dobi i zato mislim da bi to morala biti naša tema, kako ponovo ući na tržište rada. Jer imaju problem kad dođu na intervju za posao. Mislim da kad se radi preko 45 do 50 godina, da žene nemaju više šansu i to ih uvodi u razne probleme. I zato zahvaljujem se na ovome. U svakom slučaju, važno je voditi računa o strukturi domaćinstva, ali isto tako i o socijalnom sustavu, zdravstvenom sustavu pojedine države. I ja vjerujem da će ova konferencija do kraja dana doći do još nekih zaključaka koji mogu biti zajednički zaključci ove naše radne skupine. Hvala vam lijepo.